Pozdrav svima ljudi. Danas vam pričavam sve što sam radio. Ja sam inače radim tutoriale, tako da ako ne znate da skinete neku igricu na bilo kojem od ovih klipova, koje imam tri klipova, recite u komentarima koja vas igrica zanima. Pokazat ću vam kako treba da se skine. Također u komentarima može biti mnogo drugih stvari. Nije problem. Spreman sam lajkove, subscribe-ove, unlike-ove, unsubscribe-ove. Zavisi kako kome. Mada čini mi se da će imati više lajkova i subscribe-ova nego unlike-ova i unsubscribe-ova. Tako da ljudi, hvala vam ako ovo gledate i to je sve. Ćao!